Što se mene tiče, može biti. Može biti, ne mogu me ja zabraniti da dođe. Ali to nije službena država proslava. Dakle, rekao sam vam što mislim o Pupovcu. Pardon, ne što mislim, nego što taj čovjek govori. To još je uvalio ovog malog nesretnog Miloševića koji je bio pomoćnik i u mojoj vladi u svoj kriminal sitni, tako da mali sad mora odgovarati. On ga kao štiti, ne da Plenkoviću da ga smijeni. To je sve skupa jedno dno. Evo, to se danas ovdje okuplja u 10 sati. I nekoliko desetaka ili stotina vjernih dalmatinaca, međimuraca, uglavnom Hrvata koji dolaze autobusima za kojim Plenković daje novac preko Habulina. Ako Habulin pisne, onda će ljudi morati dolaziti autostop. To je Hrvatska država. Bio premijer, znam sve, znam kako se to može manipulirati. Premijer je jučer rekao da je